Nama se javlja Josip Juratović, zastupnik SPD-a u njemačkom Bundestagu. Gospodine Juratoviću, čujemo se. Dobar dan, dobro večer i odmah prvo pitanje, kako komentirate ove izlazne ankete? Pa ja sam malo iznenađen. Mislim, ankete kao takve su već 3 mjeseca jedna anketa učvršćivala drugu i na kraju krajeva je bila samo da još diskusija ko će sa kim ići u kakvu koaliciju, tako da teme koje su bitne upravo za socijalnu pravdu, a to je za to i za toga stoji SPD, jednostavno nisu mogle doći do izražaja, tako da mi je žao da smo sada, barem što se tiče prognoze, odnosno izlazne ankete, na 20%. Ja se ipak nadam da ćemo još koji posto dobiti na kraju više. U principu ne možete biti zadovoljni uspjehom vaše stranke na ovim izborima za Bundestag. To je negdje u rangu baš najlošijih rezultata. A u početku je bila velika prednost Martina Schulza, odnosno velika razlika odnosno na ovo sada, čak i prednost u odnosu na CDU Angele Merkel. Što se dogodilo međuvremenu? Pa mislim da moramo prije svega analizirati šta je bilo. Na kraju krajeva u januaru smo imali i u februaru još situaciju gdje smo bili oko 30%, gdje je popularnost Schulza i Merkelova je bila na istom nivou. Šta nam sad od prve što mogu reći je upravo to da nam nije uspjelo probiti socijalne teme, da su izbori u Francuskoj završili porazom ultradesnice i time ta napetost što se tiče društva po pitanju ultradesnice u Njemačkoj je oslabila. Dakle, ultradesnica je postala sad druga ili treća ili četvrta stranka, to ćemo još vidjeti na kraju. Ali oprostite, ne možete govoriti o slabljenju kada je AFD sada prvi put zapravo ušao u parlament sa 13,5% i to znači nije mali postotak. Pa to nije mali postotak, ali ja govorim o evropskoj ultradesnici. I s time je i oslabila napetost u Njemačkoj, tako što se tiče ultradesnice. I Merkelovo je uspjelo na kraju krajeva pridobiti većinu sa sebe, pri čemu i oni su izgubili skoro 10%. Tko bi sada mogao sastaviti vladu? Je li izgledna velika koalicija ili će se možda ići na nekakve druge varijante? Pa kako sada vidim, čak i velika koalicija neće biti dovoljna. Dakle, vidjet ćemo kako će se stvari razvijati, ali u svakom slučaju mora to Merkelova sad odlučiti s kim će i na koji način koalirati. Sve u svemu će biti jako tjesno jer sa AFD-om, sa ultradesnicom ne želi niko i neće niko koalirati. Dakle, ne preostaje puno prostora. U svakom slučaju postoji velika varijanta da će biti buduća koalicija od 3 stranaka. Da, to je već bilo najavljeno da niko neće koalirati. Međutim, hoće li politika Njemačke i u kojoj mjeri se mijenjati nakon formiranja nove vlade, pa čak i u svijetu toga da je AFD postao parlamentarna stranka, 13,5%, da li će se možda osluškivati što AFD govori, odnosno populacija koja glasa za AFD? Pa mi ne trebamo osluškivati šta AFD govori. Mislim da je čisto jasno šta AFD govori, da je to prikrivena desna radikalna stranka koja zastupa autokratski sistem i autokratske principe koje već u Europi imamo. To će biti stil puta koji je krenula Poljska sa Kaczyńskim ili sa Orbanom u Mađarskoj i tako dalje. To su njihove sestrinske stranke i u svakom slučaju bi bilo čudno da takva jedna stranka ne bi bila i u Njemačkoj. Što možemo očekivati kao glavne ciljeve njemačke vlade u idućem razdoblju, prema vašem iskustvu? Pa prije svega mislim da je najbitnije da su teme koje je Merkelova sada u ovoj kampanji gurala pod tepih da konačno izađu na vidjelo. To je prije svega činjenica da je Njemačka bogata zemlja, ali nisu svi bogati, dakle mi trebamo više socijalne pravde, ali isto tako trebamo se pobrinuti o budućnosti Europe koja mora imati koja ovisi od suradnje Francuske, Njemačke i par evropskih zemalja po pitanju budućnosti Europe, kako stabilizirati Europu, kako izgraditi infrastrukturu i prije svega zaposlenost u južnom dijelu Europe, tako da ta sloga u Europi koja je neophodna se još više učvrsti.
Rekli ste, Njemačka je bogata zemlja, nisu svi bogati. Sudeći prema vašim rezultatima, ljudi u Njemačkoj ipak dobro žive. Znate, to je Merkelova govori, nama je u prosjeku dobro. Ali šta je prosjek? Mi imamo oko 20% građana koji žive na rubu siromaštva. Dakle, u prosjeku je Njemačkoj dobro, zahvaljujući dobrom ekonomskom rezultatu, ali pravda, odnosno pravedna raspodijeljenost, prije svega po pitanju siromaštva što se tiče obitelji sa djecom, a i na drugoj strani po pitanju starijih osoba koje gotovo dijelom od svojih penzija više ne mogu živjeti, tu moramo pothitno popraviti situaciju. Spomenuli ste budućnost Europe. Bilo je dosta kritika da njemačko gospodarsko čudo, odnosno njemački ekonomski sjajni rezultati su zapravo jednom mjerom ostvareni na uštrb, da tako kažem, slabih članica Europske unije. Ima li u tome istine i hoće li tu doći do nekakvih promjena? Pa koliko je to na uštrb slabih, ne mogu sad jasno definirati, ali u svakom slučaju, ako želimo jaku Europu koja će moći na istoj razini očiju globalne teme, o globalnim temama raspravljati, onda smo tražiti rješenja, dakle na istoj razini očiju Amerike, Kine, Indije i ovih velikih svjetskih sila, onda u svakom slučaju trebamo jaku Europu, Europa koja će biti na cijeloj svojoj teritoriji socijalno jaka, gdje neće biti nezaposlenosti za mlade i tako dalje, a za to treba ponuditi rješenja upravo dvije najjače nacije u Europi, a to su Francuska i Njemačka. Dobro, i za kraj pitanja, očekujete li veću ulogu Njemačke na Balkanu u idućem razdoblju? Pa ja mislim da smo zadnje 4 godine, upravo zahvaljujući i ministru vanjskih poslova Frank-Walter Steinmeiera svojedobno, sa berlinskim procesom na Balkanu, odnosno jačanje regionalne suradnje, da se tu dosta toga pokrenulo i to će se sigurno nastaviti. Tu se ne mijenja nikakav stav prema Zapadnom Balkanu, jer na kraju krajeva mi trebamo sigurnost, odnosno stabilnost na Zapadnom Balkanu, koja je bitna za Europsku uniju, a nju možemo samo dobiti ako se taj dio regije, odnosno ta regija, odnosno taj dio Europe što prije uključi u procese, predpristupne procese, pri čemu moram isto tako reći, to velikim dijelom i ovisi od političko odgovornih na terenu. Gospodine Juratoviću, hvala vam puno na našem vremenu za Al Jazeeru. Hvala i vama.